Maleni francuski gradić Kugan, koji ima svega 4.500 stanovnika, ugostio je ovih dana 8 ansambala iz svih krajeva svijeta. 16. je to po redu put da se u ovom gradu, pa i cijeloj oblasti na krajnjem zapadu Francuske, okupljaju ansambli koji njeguju izvorni folklor, od kojih su neki i profesionalni. Moram reći da su tu skupine iz Paragvaja, da je tu skupina iz Burkine Faso, da je tu skupina iz Portugala, iz Rusije je jedna skupina iz Gruzije. Ove tri skupine iz Paragvaja, iz Rusije i iz Gruzije, profesionalni državni ansambli. Festival je otvoren jučer velikom ceremonijom i nastupom svih sudionika, za što su se i naši fabovci morali pripremati. Za svečanost otvorenja i sam nastup vježbali su puna 3 dana. To znači učili smo i uvježbavali spektakl, program za svečano otvaranje i svečano zatvaranje festivala. To je zajednička točka u kojoj sudjeluju sve skupine. To je zaista bio spektakl, sinoć je to pokazano prvi puta. No nije vrijeme za odmor, nego za nastupe, pa su fabovci odmah nakon otvaranja odradili još jedan koncert, a već danas nova 3. Sinoć smo sudjelovali na svečanosti otvaranja i imali smo jedan samostalni koncert u jednom velikom domu za starije osobe. A večeras imamo, danas imamo čak 3 nastupa. Imamo do kraja dana jedan obavezni nastup za naše familije koje su nas ugostile. Potom imamo nastup jedan na vanjskoj pozornici od sat vremena, pa onda jedan sat animir programa za sve posjetitelje. Uz folklor naši Brođani promoviraju i naše gastro specijalitete. Upravo o specijalitetima iz naših kuhinja puno dobroga čuli su i Francuzi, pa će se večeras okušati u pripremanju nekih naših jela. Uz kušanje hrvatskih specijaliteta koje su oni sami pripremili, ovdje Francuzi, pripremali su sarbu, pripremali su žgance. Za subotu i nedjelju ostalo je još nekoliko koncerata za koje članovi FABA pripremaju zaista najbolje koreografije i nošnje. U subotu i nedjelju su već pomalo oni gala programi kad imamo svaki dan po 2-3 nastupa i u nedjelju onaj gala program koji se održava u večernjim satima, to znači negdje do otprilike 24 sata. Ovo već sada nezaboravno putovanje završava upravo tim nastupom u nedjelju, kada će nakon završetka festivala krenuti put Hrvatske. U Slavonskom Brodu članovi FABA očekuju da će biti u utorak u ranim jutarnjim satima, a za kraj poručuju da roditelji i prijatelji ne brinu. Jako nam je lijepo, svi smo dobro raspoloženi, svi smo zdravi i uživamo u prelijepo organiziranom festivalu i ovom prilikom pozdravljamo prije svega sve roditelje naših članova, sve one koji imaju bilo kakvu vezu sa folklornim ansamblom Broda i vrlo odgovorno tvrdimo da na vrlo kvalitetan, dostojanstven način predstavljamo ovdje i Hrvatsku i hrvatski folklor, a naravno i naš grad Slavonski Brod i našu Brodsko-posavsku županiju.